Ja se sjećam, polazio sam za svećenika i kaže mi mate, pa sine, šta ti bi? Majko, ova ljubav i ova radost koju ja osjećam u srcu, ja bi želio da i drugi dožive i iskuse. Ne možeš Boga zadržati za sebe. Znate što je svećenik? Svećenik je suradnik ljudske radosti. Božji suradnik ljudske radosti. Pozvan da drugima posreduje Boga, da druge bogati Bogom. Znate di mi svećenici griješimo? Kad se slizujemo s ljudima, s vjernicima, kroz karte, kroz ne znam kakva druženja, večerice, puste, ručkove, ne znam ni ja što. A ljudi su gladni naše svetosti. Nećemo mi donijeti utjehu ljudskim srcima, darujući im trenutke neke razonode i razonodice. Ako vas uspijemo kao svećenici oduševiti za Boga, za molitu, za svet život, za krepostan život, najveću sreću ćemo vam darovati. Najveću moguću sreću. S Bogom ulazi u ljudski život sva radost.